Ben de seni çok seviyorum. Niye sattın lan beni? Pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas analiziramo seriju Veliahat, 16. epizodu. Pa da krenemo. Znam da duže vrijeme nisam radila analizu ove serije, ali moram priznati da mi postaje sve zanimljivija iz epizode u epizodu. Ipak imam utisak da me u nekim stvarima pomalo podsjeća na Čukur, posebno sa ovim upadima na svadbe, zakopavanjem u grobove i cijelom tom mračnom atmosferom. Ako se sa mnom slažete, obavezno bacite jedan like na video. Naša serija emitovat će se narednog četvrtka, ali nas očekuju veoma važne i šokantne promjene. Najveće pitanje ostaje da li Yahin, brat Selim, umire. Ako ste među onima koji ne žele da se Selimu nešto desi, pokažite to lajkom. Nažalost, vidim kako epizode izmiču, u seriji će mnogo likova stradati, što smo vidjeli i u samom traileru. Ravnoteža snaga se potpuno mijenja, jer će Yahya i Timur udružiti snage i krenuti u otvoreni rat protiv neprijatelja. Gubici su ogromni, na obje strane ima stradali. A sad pitanje za vas, šta mislite ko je poginuo? Svoje teorije obavezno napišite u komentarima ispod videa. Ako vam se video svidio, ne zaboravite se pretplatiti na kanal kako ne biste propustili nove epizode i spoilere. I ako želite da nastavim sa analizom serije Veliahat, obavezno komentaršite ispod. Vidimo se u narednom videu. Pozdrav!